Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je prijedlog zakona o izmjeni i dopunama zakona o uslovima i postupku legalizacije bespravno izgrađenih građevina. Razlog zbog kojeg se vlada opredijelila za izmjene i dopune navedenog zakona je taj što je rok za podnošenje zahtjeva za legalizaciju bespravno izgrađenih građevina istekao 31. maja 2016. godine. Hasan Ferhatović, ministar prostornog uređenja i zaštite okolice. Ove izmjene su prihvaćene i upućene su u skupštinsku proceduru na današnjoj sjednici. Naime, razlog za donošenje jeste što je istekao rok za podnošenje zahtjeva za legalizaciju bespravno izgrađenih građevina. Taj rok je bio predviđen po aktualnom zakonu do 31. maja 2016. godine. Mi smo odlučili da se da predložimo skupštini da se ovaj rok produži do 31. maja 2019. godine. Dodao je da su istekom navedenog roka iz više općina te od strane nekoliko poslanika Skupštine Tuzlanskog kantona upućeni zahtjevi resornom ministarstvu za njegovo produženje. Imali smo za ovim izmjenama veliki broj zahtjeva i od općina i od poslanika i od određenih javnih ustanova i preduzeća, obzirom da je proces za koji vlasnici tih građevina uglavnom imaju najveći problem jesu imovinsko-pravni odnosi. Taj proces je uvijek kontinuiran i to je jedan od najvažnijih razloga za koji smo se odlučili. Zbog navedenog te zbog potrebe za efikasnijim provođenjem ovog zakona, odnosno povećanjem broja registrovanih građevina koje će biti predmet legalizacije, prema riječima Ferhatovića, vlada se izmjenama i dopunama zakona opredijelila da predloži produženje roka do 31. maja 2019. godine, čime je ostavljena mogućnost građanima da podnose zahtjeve za legalizaciju bespravno izgrađenih građevina do navedenog datuma. Također, razlog donošenja zakona je činjenica da je općina Tuzla dobila status grada, pa je bilo neophodno uvesti ovaj pojemu zakon. Na novinarsko pitanje koliko na području Tuzlanskog kantona ima bespravno izgrađenih građevina, zaključno sa 31. majem 2016. godine, Ferhatović je odgovorio. Mi smo tražili informacije od svih općina. Imali smo na osnovu, po dva osnova. Prvi osnov je koliko oni imaju dostavljenih aplikacija, odnosno zahtjeva, i bilo je i ovaj drugi dio dopisa koji ste vi govorili, da nam dostavi neku procjenu. Naravno, nisu se usuđivali da nam dostavljaju neku paušalnu procjenu, ali su nam kazali da, i ono što sam ja sumirao, da na području svih 13 općina na području Tuzlanskog kantona podneseno je zahtjeva 24.295. Dakle, to je ono što imamo kao zvaničan podatak što sam dostavila općinske službe po pitanju podnošenja zahtjeva za legalizaciju tih građevina. A naravno, tražili smo od njih taj podatak, određene općine su dostavile, neke nisu, i one se ne usuđuju, tako smo barem dostavili da se uči ove procjene. Naravno, slažem se s vama, ja pretpostavljam da je taj broj veći u odnosu na ovog što smo naveli.